Počast svima koji su dali svoje živote za Hrvatsku. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu, Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.
pokoj vječni zaroj njima, Gospodine, i svjetlost vječna svjetila njima, počivali u miru Božijem. Amen. S nama su, dragi hrvatski narode, došli smo ovdje braniti Hrvatsku državu. Agresija nije prestala na Hrvatsku državu, agresori dalje oštri sablje i želi uništiti Hrvatsku državu. Za barijak i hrvatski grb proliveno je na potoke krvi, sjedimo se naši mili i dragi koji su položili život na oltar domovine. Da li to ovdje ili u emigraciji? U emigraciji je preko 200 ubijeno od maršala kojega je postavila engleska i ruska tajna služba i nadjela mu ime Josip Broz. Nikakav Josip Broz, to je razvojnik, mason koji je dao pobiti hrvatski narod. Njegova desna ruka je Ranković bio koji je rekao da je kroz logor smrti prošlo 3,5 miliona ljudi, a 1,5 milijuna ubijeno. Ne trebamo se pitati koji su to bili koji su ubijeni. Dakle, dragi hrvatski narode, dokle ćemo trpiti teror? Ovi zadnji 100 godina, krvavi, najkrvaviji 100 godina, mi trpimo i ginemo i upravljaju s nama oni koji nisu za Hrvatsku ništa dali, koji su pobjegli iz Hrvatske kad je Hrvatsku trebalo braniti, odali po Minhenu, Londonu, Parizu i ne znam ja gdje, sve nisu, zabavljali se, dok su naši branitelji prolivali krv, krvavi znovi znojili. Uprostite, i branili Hrvatsku. Ne plače do kukavišluka, nego imam pravo pustiti suzu za svojom braćom, koje su položili svoj život za Hrvatsku. Dakle, danas je srce Isusovo, danas je srce Isusovo, srce Marina, juče je bilo srce Isusovo, pokažimo srce, živimo za Boga i Hrvatsku, živjela slobodna i neovisna država Hrvatska, živio hrvatski narod, slava hrvatskim braniteljima, svima onima koji su doprinijeli, posebno majkama i djeci koji su ostali bez svojih mili i dragi. Mnogi ne znaju što znači ne znat, nikada oca ne upoznat ili majku ne upoznat. Mnogi ne znaju što to znači, ja znam. Moju kuću su zapalili, moja braća su gorila u Drugom svjetskom ratu, ne u ratu nego poslije rata. Zločini su počinili poslije rata, poslije Drugog svjetskog rata, prebacivaju nam da smo mi zločinci, nije istina. Zločin je počinila UDBA i KOL, četnici, partizani, šumski razbojnici koji su klali i palili. Dakle, dragi prijatelji, niko nam neće očuvati Hrvatsku ako je mi ne očuvamo. Lakše je bilo stvoriti nego je očuvati. Sa svih strana se šape pružaju i žele pokomad Hrvatske. Englezi su došli u Hrvatsku, u Lordove, u Lord Carrington, stvorili 3 srpske države i jednu autonomiju da bi uništili Hrvatsku državu. Neće je uništiti. Dok god jednog Hrvata ima, neće uništiti Hrvatsku državu. I opet kažem, živjela slobodna i neovisna država Hrvatska. Bog i Hrvati! Ja sam Dražen Keleminec. Prije nekoliko godina Milorad Pupovac preko svojih Novosti širio je mržnju i pozivao na terorizam. Pozivao je da se pali Hrvatska. U 8 mjesecu, kada je Hrvatska gorjela od požara, hvalio se sa naslovnicom Lijepa naša lijepo gori. Bio sam sa obitelji na moru, u raslini kraj Šibenika,
Znate da je to mjesto specifično gdje se svake godine pali i da je prošle godine čak došlo do kuća. Bili smo dva dana pod pepelom, pod dimom, ljudi su plakali, ljudi su poljevali šlapovima svoje kuće, bojali su se najgorega. I to je mene jako uzrujalo. Došao sam u Zagreb i ispred Milorada Pupovca, sjedišta njegove udruge Srpskog narodnog vijeća, zapalio sam poziv na paljenje Hrvatske, zapalio sam te novine gdje se hvale kako Hrvatska gori. Znate što su meni učinili? Uhitili su me, držali su me dva dana u oranicama, doveli su me u lisicama na županijski sud i tražili su istražni zatvor 30 dana Remetinca. Zašto? Zato što sam sugerirao, govorio da Milorad Pupovac poziva na terorizam, da Milorad Pupovac poziva na paljenje Hrvatske, da Milorad Pupovac hvali se da Hrvatska lijepa naša lijepo gori. Ali došao sam na časnog suca koji je rekao: nikada nisam zatvorio čovjeka zbog dva obična papira, pa neću i ni vas. Državno odvjetništvo se žalilo na tu presudu i tražilo da se poništi odluka tog suca Zorana Luborića. Mogu reći srpske nacionalnosti, ali mogu reći čovjeku svaka čast. I ja imam prijatelje Srbe koji su moji prijatelji. Imam prijatelje koji su dali svoj doprinos u Domovinskom ratu. Imam prijatelje Srbe koje vole Hrvatsku, ali ne volim one Srbe koje mrze Hrvatsku i žive od Hrvatske i dobivaju poticaje od 400.000 eura godišnje, a nema ih mali broj. I to županijsko vijeće, županijsko sudo u Zagrebu, na njihovu žalbu rekli su: nema elemenata da ga i nije kazneno djelo. A vidite, kada Stefan Grmoša, kada Ilija Đepina, kada Slobodan Đepina odu tu kod Knida, skinu hrvatski barjak na dan prije dana proslave dana Knina, kada ismijavaju i hvale se kako skidaju hrvatski barjak, e onda to isto državno odvjetništvo kaže da nema elemenata za zadržavanje u pritvoru. Nema elemenata za novim počinjenjem djela. Vidite kako je to državno odvjetništvo i kakve oni imaju prema meni, dragovoljcu Domovinskog rata, od 28.6.1991. godine, a prema onima koji su protiv Hrvatske. Pali se hrvatski barjak, onda je to umjetničko djelo. Ali dogodilo se prije ovog skidanja barjaka na dan državnosti Hrvatske, 30. svibnja, da je došla policija u Zagrebu čovjeku i skinula hrvatski barjak sa njegove kuće. Ja sam reagirao i dobio sam i svaka čast zagrebačkoj policiji i protiv tog policijskog djelatnika je pokrenut u okvirima policijskog zakona, pokrenut je disciplinski postupak. Znači, u Hrvatskoj imam mnogo onih koji žive od Hrvatske, a mrze Hrvatsku. A proganjaju se oni koji vole Hrvatsku. To vam je zbog toga što Plenković nije predsjednik vlade, nego je predsjednik vlade Milorad Pupovac. Ali Milorad Pupovac nije samo predsjednik vlade, on je i ministar financija. On je i ministar financija. Da ne govorim, policija, što nam se događa u Srbu? Ja vas pozivam ove godine da dođete u Srb. Dražen Keleminec ima pravo se kretati po Republici Hrvatskoj.
A znate što oni kažu? Dođem u Srb, uhićuju me jer nisam napustio Srb. Ja imam pravo biti u Srbu i 10 dana. Samo sud mi može ograničiti kretanje. I onda me pišu prijave, lažne prijave koje redovito gube na sudu. Ali Pupovac kaže, ne želim vidjeti Kelemenca u Srbu, ni toliku policiju, i dođe policija i onda me uhiti i izbaci iz Srba. A u Srbu su se dogodili četnički zločini nad hrvatskim narodom, nad svećenikom Gospodnetićem. I to hrvatska vlada financira s državnim proračunom kao što i Novosti srpske. I tu se krije ta snaga, jer takvi neprijatelji hrvatske države su dobili hrabrost, izašli su iz miših rupa kao što tada su pobjegli 91. 95. da mogu vrijeđati hrvatski barjak, paliti hrvatski barjak, vrijeđati hrvatsku domovinu i nas nazivati ustašama. Ovo nije ustaški barjak, ovo je hrvatski barjak. I mi ne nosimo nikad ustaške uniforme, ali oni stalno kleveću, mi smo ustaše, nosimo ustaške oznake, lažu, represija se radi prema nama i onda na sudu se sve gubi. Da vam sad ne pričam što mi se sve događa, ali moram vam samo reći, imali smo napad noćas. Imali smo napad noćas zbog našeg dolaska u Knin. Moj auto ima alarm. U 12 sati u noći upalio mi se alarm. Nakon 15 minuta ponovno, nakon 10 minuta ponovno, nakon 20 minuta ponovno. Zvali smo policiju 3 puta. Policija mi je rekla neka idem popraviti auto. Ako znate kako alarm radi na autu, onda znate da to nije normalno. I znate što se dogodilo? Kada smo skinuli klemu, da više struje nema, onda smo na brdu gdje Nikola živi vidjeli, pali se auto, a nigdje niko ne živi, pale se svjetla, ide na rikvec i odu. Znači, neko nam je laserom uznemiravao, ni nam je dao da spavamo, ja sam samo spavao 3 sata ovu noć zbog toga. 3 sata. Jer nas je neko preko lasera uznemiravao, a taj laser može vam upaliti alarm od 300 do 500 metara. Odite, pogledajte moj auto. Cijela kompletna kompjutersko svjetla, sve mi gore ne mogu ugasiti. Moram iti čovjeku koji se to razumije da mi to skine. To su mi noćas napravili. A da vam ne kažem da sam imao pokušaj ubojstva prošle godine posle odlaska u Srb, da su me pratili, da su mi fotografirali tablice i da su me šleperom pokušali ubiti. Ima to sve na državnom odvjetništvu i on je rekao, ta osoba, da je nešto izbjegavao na cesti. Da vam ne govorim da sam na Veliki petak dobio pismo u kojem stoji da si čuvam kćer, da si pazim kćer, da mi se mojoj kćeri nešto dogodi. Otkrili su počinitelja, ali državno odvjetništvo protiv njega ne želi ništa poduzeti. Kada sam jedva dobio dokumentaciju da sam podnesem tužbu protiv njega, onda su me odbili na sudu, ne žele odgovoriti da nisam ja imao pravo tužiti nego moja kćer. Ali to pismo nije dobila moja kćer. To pismo nije upućeno mojoj kćeri, nego je upućeno meni zbog bavljenja politike i zato što sam domoljub. I Koprivnički sud ne želi uopće prihvatiti optužnicu zato što se čovjek zove Davorka Pusna i bivši predsjednik socijalističke komunističke omladine u Koprivnici. Oni su svi zaštićeni, veliko Srbi, četnici, komunisti, oni su zaštićeni, a proganjaju se domoljubi, proganjaju se naša djeca. I zato smo došli ovdje danas i zato smo došli da dignemo svoj glas.
i idemo u Golubiće, idemo tamo u Plavno, da pokažemo da ih se mi ne bojimo, kao što se nismo bojali 91. godine. I 95. godine osvojili svoju Hrvatsku, vratili hrvatski teritorij u hrvatske granice. I zato molim sve medije, nemojte šutjeti, nemojte da šutite, nego što više pišite, govorite o tome. Evo, jučer sam prijavio na policiju novo djelo, ne samo onog profesora iz škole koji je pisao i napadao branitelje Zovčare, ne samo da je hvalio četničke vojvode preko Slobodne Dalmacije, nego sada vam se pojavio još jedna osoba u Zagrebu gdje piše da poziva sve LBG udruge, sve feminističke udruge, da idu od kuće do kuće, od stana do stana, da rješavaju onako kako oni znaju i da se obračunaju sa našom djecom. A da se treba obračunati sa onim domoljonima koji su faškao, ne znam kako više kako je napisao, onima šugavcima koji su uništili Jugoslaviju, a mi ćemo uništiti Hrvatsku. Vidite, protiv tog, od te osobe sam podnio jučer na policiji da se pokrene postupak, da se istraži gdje živi, jer na društvenim mrežama piše da živi u Zagrebu. Vidite, oni su digli glas, oni su digli glavu i oni nas napadaju. Napadaju nas zbog našeg pozdrava za dom spremni kad smo branili Hrvatsku. Pa ne samo ne napadaju oni, napada i Zoran Milanović i slava Ukrajini, i to im smeta. Pozdrav za dom spremni, to im smeta, zato što smo branili pod tim pozdravom Hrvatsku, a slava Ukrajinu, slava Ukrajini, zato što se brani Ukrajina, svoj hrvatski, ukrajinski narod brani svoju domovinu. E vidite, a taj Zoran Milanović ne napada pupe ovoga Putina, rusku agresiju, nego samo napada Ukrajinu. E to vam je to, te snage su danas na vlasti. Plenković je pobjegao iz Hrvatske 91. godine, Milanović je pobjegao iz Hrvatske 91. godine, a za Jandrokovića nismo ni znali i ne znamo gdje je bio 91. godine. A Dražen Kelevinjec je bio zapadnoslavonsko ratište, trgovoljac Domovinskog rata. I zato, evo ga, tu smo došli da se pomolimo za žene ubijene i dva nestala branitelja na ovom spomeniku u centru Knina. Zapalili smo lampaš, a sad idemo prema Golubićima i prema Plavnom. Hvala vam lijepo što ste došli. Ko ide, imamo prevoza. Imaš to mjesto? Imaš. Evo, vidite ko ide sa menom, idemo tu do auta i tu se bomo skupili kad budemo išli autom. Molim vas. Ne budu te uhapsili, ko te uhapsili?